ministar ministarstva gospodarstva i održivog razvoja rekla da ne možete dobiti dozvolu za stavljanje vodovoda u javnosti, što je rečeno se našo medijima. Znači, ništa tu nema sporno sa kreditom, niti je to ministarstvo gospodarstva kako navodite rekao. Znači, ono što hoću ponoviti još jedno, prvo da još jedno to razjasnimo, jer stalno se radi zamjena teza koja je doista nevjerojatna. Znači, 240 milijuna eura čitam je utek Zagrebačkog holdinga, kredit. Ali to nije utek od danas, to je utek od prije nego što smo došli na vlast. To je utek od 220 milijuna eura i to je jedan od uteka Zagrebačkog holdingu. To je novac koji je potrošen prije nego što smo došli na vlast od strane Bandićeve uprave Zagrebačkog holdinga. Znači, Bandićeva uprava Zagrebačkog holdinga je firmu, ukupno Zagrebačkog holding grupu, sa svim svojim tvrtkama kćerima zadužilo za 5 milijardi kuna. 5 milijardi kuna firmu koja ima godišnje prihode od 4 milijarde kuna. Ono što je najgore u strukturi tog zaduženja je kratkoročni krediti koji su oko milijardu kuna. Znači, vi imate gubitak prošle godine od 800 milijuna kuna, a obećate bankama da ćete im u godinu dana vratiti milijardu kuna. A imate ukupne prihode 4 milijarde kuna. Otkud? Znači, oni, evo sad slušam Slavka Kojića koji drži lekcije iz Zakona o trgovačkim društvima. Nemojte mi zezati. Znači, ljudi koji su i njegova nevenčana supruga koja je bila članica uprave Zagrebačkog holdinga, ljudi koji su zaobilazili zakon i preko holdinga zaduživali grad kako bi izbjeli zakonski limit od 20% i tako gradili škole za grad, gradili stanove za grad, gradili dječje vrtiće, gradili druge ustanove i tako zadužili holding na 5 milijardi kuna samo zato što grad ima limit zakonski od 20%, sada drže lekcije da je nešto nezakonito u ovom kreditu gdje mi moramo vratiti novac koji su oni prije potrošili. Znači, je li to normalno? Znači, još jednom ću ponoviti, Ministarstvo financija je dalo suglasnost za kredit. Cijela procedura, znači po zakonu, Ministarstvo financija mora dati suglasnost. Samo oni moraju dati suglasnost za kredit. Ta procedura je ispoštovana. Ovdje se radi, ovo što vi navodite je mišljenje Vijeća za vodne usluge, koje je dalo mišljenje na temelju nepotpunih informacija. Danas je sastanak s njima da se to razjasni. Zašto govorim nepotpunih informacija? Zato što jedino novo zaduženje u ovih 240 milijuna eura nije, jedino novo u tome je manje od 20 milijuna eura. Manje od 8%, znači 140 milijuna kuna. A 140 milijuna kuna se neće koristiti samo za Zagrebački holding d.o.o. nego isto i za tvrtke kćeri. To su vodoopskrbe i odvodnja, to je gradska plinara Zagreb i to je gradska plinara Zagreb opskrba. Zašto i za tvrtke kćeri? Zato što je potreban novac za otpremnine. Zašto za otpremnine? Zato što je stanje financijsko neodrživo Zagrebačkog holdinga kad smo ga naslijedili. Znači, Zagrebački holding je bio na rubu ponora kad smo došli. I mi zato moramo i do kraja godine će 700 ljudi raditi manje u Zagrebačkom holdingu kako bi uopće stali na noge. I ovo refinanciranje je dio tog oporavka holdinga koji se već vidi iz šestomjesečnog financijskog izvještaja za ovu godinu. Znači, već sada holding je počeo poslovati pozitivno. Znači, ovi 140 milijuna kuna, samo je 140 milijuna kuna od 1,8 milijarde kuna novo zaduženje. I ono će se koristiti ne samo za Zagrebački holding d.o.o., nego isto tako i za tvrtke kćeri, za otpremnine, za smanjivanje broja radnika koji su više. Znači, mi imamo, još jednom ću ponoviti, imamo višak radnika u administraciji, njih će oko 700 otići do kraja godine, ali isto tako imamo manjak ljudi u operativi. I imamo prezaduženi holding. Potpuno prezadužen. Zašto? Zato što se tako izbjegavala zakonska obveza od oko 20% limita. I reći ću još jednu stvar. Što se tiče sudužništva. Znači, mi u ugovoru koji je izglasan na gradskoj skupštini, zajedno sa zaključkom, uvijek imamo mogućnost da bilo koje sudužništvo, bilo koje tvrtke kćeri, GPZ, GPZO, VIO, zamijenimo za jamstvo grada. Početak refinanciranja ovog duga sa bankama je bio još početkom ove godine. Iznimno zahtjevan proces, intenzivni pregovori su trajali 2 mjeseca od lipnja, od početka lipnja do početka kolovoza za ovaj godinu. Oko uvjeta. Ono što smo mi tražili u tim pregovorima je da koristimo što manje jamstva grada. Zašto? Jer jamstva grada za refinanciranje duga koji smo naslijedili, koji nismo mi potrošili taj novac, ta jamstva grada
ulaze onda u limit od 20% grada. I onda grad ne može dobiti novac za kreditiranje svojih kapitalnih infrastrukturnih projekata. I to smo uspjeli. I uspjeli smo to u tim pregovorima. Međutim, uvijek je moguće bilo koje sudužništvo, bilo koje tvrtke kćeri zamijeniti sa jamstvom grada i doista nema nikakve potrebe da se stvara ovakva drama što očito žele oni koji žele holding staviti na koljena. A posebice mi je nevjerojatno kad to slušam od nekih članova sindikata koji kažu da moraju misliti na svoju firmu koja je tvrtka kćer od zagrebačkog holdinga, tipa Gradska plinara Zagreb. Pa ko je vlasnik GPZ-a? Vlasnik GPZ-a je Zagrebački holding d.o.o. Da Zagrebački holding d.o.o. ne može vraćati svoje dugove, sadašnje dugove koje ne može vraćati i zato ga treba refinancirati. Što je refinanciranje? Refinanciranje je samo duži rok za otplatu dugova koji ste već naslijedili. To je refinanciranje. I u tom smislu, nevjerojatno mi je kad čitam izjave nekih sindikalista koji kažu mi moramo misliti na budućnost svoje firme. Pa što bi se dogodilo da njihov vlasnik Zagrebački holding d.o.o. ode u stečaj? Što bi se zatim dogodilo sa tvrtkama kćerima? Otišli bi na bubanj, na prodaju, po diskontnim cijenama. I to je ono što mi nećemo dozvoliti. I zato i radimo ovo refinanciranje. Zato jer ćemo mi morati vratiti dugove koji su nastali prije nas. I vratit ćemo ih sve. Jer nećemo dozvoliti da holding propadne, a doveden je doslovce na rub propasti.